Poštovani gledatelji, napadnuti smo, čovječe, napadnuti smo od strane Vučića i Dodika, žele da uđu u naš mozak, napadaju nas elektromagnetskim talasma, žele da nam isperu mozak, da nam ubace svoju ideologiju i svoje misli i da nas prisvoje na svoju stranu, da postanemo njihova marioneta, ali ništa, dragi moji, ne sikirajte se, kapu skidamo, moramo još, znači, Cepelin da anžuriramo na nove postavke, da ugasimo autopilot, ali aluminij, dragi moji, aluminij je taj koji odbija sve elektromagnetne valove, sve elektromagnetne talase i štiti naš um, štiti naše čisto, dobro i neiskvareno srce. Samim time, dragi moji, ne znam da znate, ništa se ne skirajte, dragi moji, zaštićeni smo ko polarni medvjed sad. U NSRS-u su danas jednoglasno usvojili izvještaj koji negira genocid u Srebrenici i zatražili ostavku Lagumđi. Znači, danas su poslanici Narodne skupštine Republike Srpske usvojili izvještaj, kako su ga on, dragi moji, nazvali, Nezavisne međunarodne komisije za istraživanje stradanja svih naroda u Srebreničkoj regiji u periodu od 1992. do 1995. godine, kojim se negira genocid u Srebrenici. Znači, kao klubovi poslanika, dragi moji, SNSD-a, SDS-a, PDP-a, Demosa, SP-a, MPS-a, Ujedinjene srpske liste za pravdu i red, te poslaničke grupe SPS-a, DNS-a i Narodnog fronta predložili su zaključke u vezi izvještaja ove komisije, a ti zaključci su, dragi moji, danas i usvojeni. U izvještaju se, znači, kako i u zaključima koji su usvojeni, negira veličina zločina u Srebrenici. Znači, oni to, dragi moji, danas kompletno vladajuća struktura Republike Srpske to negira, odnosno navodi se da termin genocid ne može da bude upotrijebljen i prihvaćen i da je on netačan. Samim time, nesramne su brojke, znači danas su rekli da u Srebrenici nije ubijeno 8372 ljudska bića, čovjeka, Bošnjaka, nego da je broj ubijenih, dragi moji, između 1500 i 2000, a maksimalno 3000, čime se značajno umanjuje, dragi moji, broj ubijeni. Znači, direktno nas ignoriraju, pljuju nas u facu i udaraju nam šamar. Kakvi ste vi, dragi moji, Dodo, ljudi? Znači, sve ovo radite sa ciljem obmanjivanja svoje javnosti, ti i Aleksandar Vučić. Ovo vi vodite, da vam iskreno kažem, vi vodite već političku kampanju prije izbora. Vi manipulirate narod govoreći im da se rezolucijom u Srebrenici optužuju kompletno Srbi, odnosno sav srpski narod, što nije istina. I vi to radite isključivo iz tog razloga kako bi prodali sebe kao spasitelje, kako bi na idućim izborima, zato eto što ste vi spasitelji, ponovno došli na vlast. Nigdje u rezoluciji o Srebrenici ne stoji da se optužuje kompletan srpski narod, nego stoje imena ljudi koji su odgovorni za to. Znači, nigdje ne stoji srpski narod, nego imena ljudi koji su počinili ratne zločine, odnosno koji su počinili genocid. Vaša sreća je, dragi moj Dodo i dragi moj Vučko, što vaš narod ne voli da čita. Pa samim time vi možete da im prodajete priču kakvu vi želite, a on će u to, nažalost, da povjeruju. Ali nije to ni bitno, bitno je da mi znamo istinu, bitno je da mi znamo šta je istina, dragi moji. Samim time, mogu oni da žive u svijetu iluzija i snova, mogu oni da rade što hoće, ali velike sile su, dragi moji, na našoj strani, velike sile znaju o čemu se ovdje radi i velike sile znaju da Vučić i Dodik trenutno što rade je ništa više nego manipulacija i obmanjivanje javnosti. Samim time, šta oni misli, treba da nam bude briga, a znači niko neće da im dopusti da odrade ono što su namjerili, dragi moji, odnosno namjerili da urade. Samim time, dragi moji, sutra ćemo najvjerovatnije da pređemo, znači, ko sir sam, čovječe, ko neki vitez sam, gledajte me sa ovom aluminijskom kacigom. Sutra moramo da prebacimo, čovječe, dragi moji, naš Cepelin na manualno upravljanje, na ručno upravljanje, autopilot mi jako slabo detektira ovake iznenadne pokušaje napada. Znači, sada nisam bio u blizini, kontrolnog tornja, znači bio bi skinut, bio bi ispran, bio bi gotov, bio bi na njihovoj strani. Sreća pa je Bog na mojoj strani i Bog mi govori kojim putom treba da idem. Samim time Bog je me upozorio da pokušaju da me napadnu, da pokušaju da mi isperu mozak i da pokušaju da me pridobiju na svoju stranu, ali nema od te ljubavi ništa, kao što vidite, dragi moji. Šerpa glavu čuva. Do idućeg gledanja, dragi moji, vidim se.